Ovdje je Jennifer LeClaire, osnivačica globalnog pokreta The Awakening Prayer Hubs. Ovo je još jedan Awakening Live, Awakening srijeda i danas ćemo govoriti o pomazanju za molitvu Daniela Nasha. Prije nego što počnemo, zapamtite, možete službeno postati dio našeg pokreta. Podižem posrednike diljem svijeta, borbene posrednike za probuđenje. Ljudi doživljavaju proboj u svojim obiteljima, proboj u svom gradu, proboj u svojoj naciji, duhovno rastu. Pogledajte to na awakenprayerhubs.com new. Sada prijeđimo na današnje poučavanje. Poučavat ću iz svoje knjige Intercessors Devotional, a ako još nemate svoj primjerak, možete ga pronaći na mojoj web stranici jenniferleclaire.org ili gdje god kupujete knjige online. Ovo je ključno za posrednike. Pa, krenimo. Oče, u Isusovo ime, zahvaljujem ti na tvojoj dobroti, na tvojoj milosti, na tvojoj slavi. Zahvaljujemo ti, Gospodine, što si tako dobar, što nas poučavaš, što nas vodiš, što nas usmjeravaš, što nas učiš moliti. Pouči nas danas o molitvenom pomazanju Daniela Nasha. Gospodine, daj mi riječi u Isusovo ime. Amen. Pogledajmo jedan biblijski stih, Kološanima 4.2, i čitat ću iz New American Standard Bible. Tamo piše: posvetite se molitvi, budite budni u njoj sa zahvalnošću. Vjerujem da je to donekle opis Daniela Nasha. Ako nikada niste čuli za Daniela Nasha, čeka vas pravo iznenađenje. Dakle, Daniel Nash je imao molitvene ključeve za probuđenje tijekom drugog velikog buđenja u Americi. Bilo je to jako davno, ali on je ostao upisan u povijesti zagovaračke molitve. Zamislite samo da ste živjeli 1800-ih, a ljudi stotinama godina kasnije još uvijek govore o vašoj molitvenoj službi. To je ostavština. Daniel Nash je zaista imao te molitvene ključeve za probuđenje tijekom drugog velikog buđenja u Americi i možda njegovo ime nije poznato na zemlji, možda nikada prije niste čuli za njega sve do sada, ali cijelo nebo i pakao znaju tko je on. To je ono što ja želim. Želim biti poznat na nebu i želim biti poznat u paklu. Ako me nitko ne zna na zemlji, nije važno, sve dok sam poznat na nebu i poznat u paklu. Slušajte, Daniel Nash je vjerno služio kao osobni zagovaratelj za Charlesa Finneyja. On je mogao imati vlastitu propovjedničku službu sasvim samostalno. Bio je nadaren, bio je talentiran, ali je odgovorio na uzvišeni poziv da služi viziji drugog čovjeka kroz molitvu. A Finney, naravno, ako niste čuli za Charlesa Finneyja, ušao je u kršćansku povijest kao najpoznatiji propovjednik probuđenja u drugom velikom buđenju. Nash bi išao ispred u gradove, dakle, ako bi Finney bio vođen od Gospodina, idem tamo, Nash bi otišao ispred njega, ponekad i tjednima unaprijed, da moli. Dakle, ako je Finney namjeravao propovijedati probuđenje, Nash bi išao ispred njega i pripremao put u duhu. Kako priče govore, Nash je bio poznat po tome da bi ostajao u svojoj sobi danima, posredujući u molitvi. Ponekad je to bilo pravo duhovno rađanje, iz njegove sobe mogli su se čuti plać i jecaji. Daniel Kolenda iz organizacije Krist za sve narode izvještava da Nash ne bi prestajao s posredničkom molitvom dok ne bi osjetio da je duhovna atmosfera pripremljena za Finneyjev dolazak. Zapravo, on je otvarao nebesa, probijao je kroz nebesa, znate. Nebesa bi se otvorila kako bi duh mogao sići i to bi pomoglo Finneyju jer su srca ljudi, jednostavno bila otvorena nebesa. Možete li to zamisliti? A to je bio samo jedan čovjek. Postojao je i čovjek po imenu Abel Clary, s kojim je također molio. O njemu ćemo govoriti drugi put, ali evo zapisa. Ovo je iz povijesti. Kaže ovako: jednom prilikom, kad sam došao u grad započeti probuđenje, kontaktirala me gospođa koja je vodila pansion. Rekla je: brate Finney, poznajete li oca Nasha? On i još dvojica muškaraca borave u mom pansionu posljednja 3 dana, ali nisu pojeli ni zalogaja. Zaustavimo se tu. Postili su. Imali su hranu za koju ona nije znala, njihova hrana bila je vršiti očevu volju. Možete li to zamisliti? Danas ne vidimo puno takvog posredovanja. Nash. Ne znam tko su bila ta druga dvojica, ali gdje su 2 ili 3 sabrani u njegovo ime, ondje je Isus među njima. Ako se 2 na zemlji slože u bilo čemu, to će im biti učinjeno. Dakle, Nash je razumio snagu slaganja. Nash je razumio snagu posta u kombinaciji s molitvom. Nash je razumio snagu trudne molitve, snagu u brojevima.
Jedan može natjerati 1000 u bijeg, dvoje može natjerati 10.000 u bijeg. Rekla je, on i još dvojica muškaraca su posljednja 3 dana u mojoj pansionu, ali nisu pojeli ni zalogaj hrane. Otvorila sam vrata i provirila unutra jer sam ih čula kako jecaju i vidjela sam ih kako leže licem prema dolje. Možete li to zamisliti? Ona je ovako, što se tamo događa? Jer ih čuje kako jecaju. Ona ne zna što se događa, možda misli da umiru, znaš. Mislim, prilično je intenzivno kad uđeš u trud. Ako još nisi shvatio snagu truda, pogledaj moju školu molitve i posredovanja na schoolofthespirit.tv. Tamo ćeš pronaći dobra učenja. Rekla je, vidjela sam ih kako su licem prema dolje. Već su 3 dana tako, leže prostrti na podu i jecaju. Mislila sam da im se nešto strašno dogodilo. Bojala sam se ući i nisam znala što da radim. Možeš li, molim te, doći i provjeriti što je s njima? Ona je rekla, moraš nešto učiniti. Ovi ljudi ne jedu, jecaju, leže licem prema dolje. Ne znam što se događa. A Finney je rekao ovo, ne, nije potrebno. Oni su samo pod duhom truda u molitvi. Dakle, Finney je točno znao što se događa. Znaš, mnogi ljudi danas, kada netko uđe u trud, drugi ljudi ne razumiju što se događa. Oni to ne shvaćaju. Oni toga nisu svjesni. Misle da je to samo neki emotivni problem ili, znaš, ne, trud je stvaran. Trud je kada Duh Sveti moli kroz tebe s uzdasima koji su preduboki da bi se izrekli. Dakle, 100.000 ljudi su spašene kroz Finejevo propovjedanje evanđelja, ali mnogi nisu shvatili da je to propovjedanje bilo poduprto snažnim posredovanjem u molitvi. Nakon što je Nash umro, poslušajte ovo, nakon što je Nash umro, Finejeva probuđenja su počela nestajati zajedno s njim. Zašto? Zato što više nije imao tu molitvenu zaštitu. Siguran sam da je još uvijek imao ljude koji su molili, ali bilo je nešto posebno u pomazanju na životu Daniela Nasha. On je, po mom mišljenju, imao pomazanje probijača i otvarao je stvari, možda s timom pored sebe, možda ponekad i sam, ali otvarao je stvari. Sada poslušajte ovo. Evo jedne fascinantne činjenice. 4 mjeseca nakon što je Nash preminuo, Finney je prestao propovijedati na probudama kako bi postao pastor jedne crkve. Čim je kao Daniel Nash, samo ga je objesio. Rekao je, neću više ići po svim tim gradovima, neću više sve to raditi i jednostavno je postao pastor crkve. To je snaga posrednika u molitvi. Slušajte, dragi moji, zamislite da svoju posredničku molitvu usmjerite prema svom gradu, svom pastoru, svojoj crkvi, svojoj naciji. Mi to možemo učiniti. Možemo preokrenuti ovu situaciju. Iz koje god nacije da gledate, Bog želi donijeti probuđenje i stavit će na vas pomazanje probojnika. Zato želimo to pomazanje poput Daniela Nasha. Sve je to Duh Sveti, ali način na koji se to očitovalo kod Daniela Nasha bio je trud, probijanje duhovne atmosfere, pripremanje puta Gospodinu. Zato pomolimo se. Oče, u Isusovo ime daj nam postojan duh da se možemo posvetiti posredovanju za vođu, za grad, da vidimo spašene duše, iscijeljena tijela, čuda koja se događaju, obnovljene crkve, probuđene nacije. Gospodine, daj nam pomazanje Daniela Nasha i pomozi nam da držimo usmjeren na ono što je gore. U Isusovo ime. Amen. Sjetite se, držite upozorenja uključena. Neki ih nemaju, slučajno naišli na ovo. Uključite upozorenja. Imamo tjedna poučavanja, imamo molitvene izazove i pridružite se pokretu. Pridružite se hubu, sponzorirajte hub, pronađite hub, uključite se. Ne možemo raditi ono što radimo bez vaše podrške. Molitvena podrška, financijska podrška. Razmislite da postanete sponzor. Imamo ljude koji čekaju sponzorstva diljem svijeta. Pokušali smo prevesti sve naše materijale na sve te različite jezike. To je ogroman trošak, ali vjerujemo da će Bog otvoriti put i možda ste vi dio tog puta. Bog vas blagoslovio, ljudi. Vidimo se sljedeći tjedan na Awakening Wednesdays, Awakening Live. Cijeli svijet je u krizi, a znakovi vremena se ubrzavaju. Nalazimo se u prijelomnom trenutku povijesti i neprijatelj zna da mu je vrijeme kratko, ali 2007. godine Bog me probudio nakon ponoći i progovorio mom srcu o 3. velikom probuđenju. Sada smo bliže nego ikada prije, osjećamo tu blizinu snažnije nego ikad. Zato pozivam 1 milijun zagovornika probuđenja da mi se pridruže u ovom novom zajedničkom vapaju nebu s nadom za bolje sutra. Pozivam ostatak molitvenih ratnika da se okupe jednodušno kako bi odbili tamu koja prodire u naše crkve, naše obitelji i naše nacije. Neprijatelj bjesni. Veliko otpadništvo je već započelo, ali Bog uvijek odgovara na zajedničku molitvu i post.
Pridruži se meni i molitvenim zagovornicima u više od 100 nacija u Awakening Prayer Hubs. Zajedno možemo promijeniti tijek povijesti. awakeningprayerhubs.com. Pridruži se pokret